Dobar dan, ja sam Rešević Melisa, ovo je moja kolegica Angie Stefanov. Mi smo učenice 8. razreda osnovne škole Jože Šurana Višnjak. I sudjelujemo izvan nastavnoj aktivnosti Mladi zadrugari. U Mladim zadrugarima radimo mnogobrojne stvari, a danas ćemo raditi eko-krem. Sastojci su 200 ml maslinovog ulja, 10 g kakao maslaca, 10 g pčelinjeg voska, 5 kapi vitamina E i 10 kapi eteričnog ulja. Danas će nam trebati kutijice za kreme i špricirke kojim ćemo stavljati kreme u kutijice. Sad smo dodali maslinovog ulja koje zagrijavamo na pari. Sada dodajemo pčelinjeg voska i otapamo ga kao i ulje. Sada dodajemo kakao maslac i sve to otapamo. Sada dodajemo 5 kapi vitamina E. I sada dodajemo 10 kapi eteričnog ulja. I sada kad se smjesa sjedinila, uzimamo smjesu u špricu i stavljamo u kutijicu. I sad su ovo finalni proizvodi.